Evo, nažalost, dogodio se jedan fijasko našeg gradonačelnika vezano za sustav gospodarenja otpadom, odnosno upravo na ovom mjestu najavljen je novi sustav od 1. listopada, no sada imamo situaciju s poništavanjem natječaja za nabavu podzemnih spremnika za centar grada. Trebalo ih je biti 150 komada, odnosno po 3 seta, 50 setova po 3 spremnika. Ono što sam i ranije ukazivao, da se radi o jednom sumnjivom natječaju koji je bio na taj način koncipiran u pozivu da se nisu mogle javiti sve tvrtke. Ono što je već bilo čudno u startu je da je 7 tvrtki doniralo različite sustave podzemnih i polupodzemnih spremnika gradu Zagrebu, da je u tom pilot projektu svih 7 trebalo biti postavljena u centru grada, a bio je postavljen samo ovaj jedan. I onda je upravo ta tvrtka bila jedina koja se prijavila na natječaj, koji je prema prvim dokumentima bio zadovoljavajući. Dakle, ovdje postoji dokumentacija prema kojem je bilo navedeno sve što je potrebno, dakle, da se netko prijavi na natječaj. I zaključak na početku je bio da tvrtka zadovoljava sve uvjete i da nije potrebna izmjena i dopuna bilo kakve dokumentacije. Nažalost, sada je na kraju utvrđeno da ipak ta dokumentacija možda i nije bila cjelovita, ali s jedne strane mi je drago da je natječaj poništen, jer mi se čini da je bio potvrđen da bi gradonačelnik dobio nekoliko kaznenih prijava za koje znam da su već neke bile u pripremi.